stvari spremi. Sve u redu. Okej, okej. Može. Dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. Sazvali smo ovu konferenciju za medije kako bismo predstavili naš prijedlog zakona o lokalnoj, područnoj i regionalnoj samoupravi. Ovo je prvi put da je jedna politička opcija ideju reforme lokalne i regionalne samouprave pretočila u konkretan zakonski prijedlog. Znači, posljednjih dana, posebno nakon što je izdano gotovo milijun e-propusnica, svi pričaju o potrebi teritorijalnog preustroja, o smanjenju broja općina i gradova, možda ukidanju županija, osnivanju nekakvih regija. I evo mi smo, znači, već dulje vrijeme sa timom naših stručnjaka predvođenih profesorom Podolnjakom izrađivali ovaj zakonski prijedlog i mislili smo da je sada jedno dobro vrijeme, idealan tajming za uputiti ovaj zakonski prijedlog u proceduru. Radi se o organskom zakonu, potrebna je za njega kvalificirana većina i zapravo se njime znatno racionalizira sustav lokalne i regionalne samouprave, a o detaljima zakona više će reći naša zastupnica Sonja Čikotić, koja je bila i savjetnica u Ministarstvu uprave u vladi Tihomira Oreškovića. Lijepi pozdrav svima. Znači, predložili smo izmjene i dopune zakona o lokalnoj i područnoj regionalnoj samoupravi. Ono što je bitno naglasiti je da će svekolika javnost također moći dati svoj doprinos kroz savjetovanje, jer naravno otvorili smo i za druge prijedloge. Izmjene obuhvaćaju nekoliko ključnih, ću sada reći. Ono što je najvažnije je da imamo jako veliki broj političara u Republici Hrvatskoj. Imamo jako veliki broj vijećnika. Preko 8350 vijećnika u ovom momentu djeluje u Republici Hrvatskoj. Provedbom ovog zakona taj broj bi se smanjio za preko 2000 vijećnika. Isto tako, zakon predviđa i ukidanje, znači, vijećničke naknade i propisuje točno njen način na koji se ona ima pravo dodijeliti određenom vijećniku. To može biti samo isključivo za onu sjednicu na kojoj je dotični vijećnik bio prisutan. Također predlaže se, a u tom smjeru ide i politika MOST-a vezano za teritorijalnim ustrojem, a to je da veliki gradovi i sjedišta županije s preko 35.000 stanovnika preuzmu ovlasti od županija. Znači, u području zdravstva, socijalne skrbi, isto tako u području, znači, školstva, ali dodajemo jednu bitnu odredbu u ovaj članak, a to je da za te poslove budu adekvatno i proporcionalno, znači, preuzetim poslovima i namireni. Jer do sada isto bila otvorena ta mogućnost, ali veliki gradovi to nisu uzimali jer nije bilo tog financijskog aspekta, a isto tako nije bilo ni prijenosa osnivačkih prava. Ovom izmjenom zakona osigurava se i to. Također predviđeno je da općine i gradovi do 5000 stanovnika, a njih je jako mnogo u Republici Hrvatskoj, nemaju profesionalnog dužnosnika, nego da on bude volonter, obzirom da bi veliki gradovi preuzeli dio poslova. Isto tako predviđa se da oni gradovi i općine koji imaju od 5000 do 10000 stanovnika naprosto imaju profesionalca samo ako njihova vijeća o tome odluče. Gradovi iznad 10.000 stanovnika mogli bi imati profesionalnog dužnosnika za vođenje grada. Također je bitno da u ovome prijedlogu izmjenama zakona ograničavamo mandat čelnika, znači župana, gradonačelnika ili načelnika, na dva mandata. Na taj način želimo se boriti protiv korupcije i klijentelizma, što su brojne općine i gradovi punili naslovnice medija, koliko puta smo samo vidjeli određenog lokalnog šerifa koji unatoč svojim nepodopštinama ponovno bira biran i ponovno radi štetu i proračunu itd. Isto tako moram reći da ovaj zakon je na tragu onoga da ajde idemo napraviti ono što je moguće, idemo pripremiti isto za lokalne izbore 2021. A onog momenta kad gradovi i općine, znači županijska središta, znači gradovi sa više od 35.000 stanovnika, preuzmu poslove, pokazat će se ono što MOS govori od početka. A to je da u ovom modelu država nam je premala, presiromašna u nekim segmentima da bi zapravo financirala brojne političke kadrove i njihovo uhljebljivanje.
Isto tako, ovaj naš izmjene zakona predviđaju da nema zamjenika. Znači, mi znamo koliko imamo zamjenika u brojnim jedinicama lokalne samouprave. Ostali bi zamjenici samo za velike gradove, profesionalci, i ne bi bilo te političke trgovine, odnosno dogodila bi se velika ušteda na račun stranačkog kadroviranja. Evo, dakle, Sonja je u kratkim crtama predstavila ovaj naš prijedlog zakona. Budući da smo u naslovu stavili da je ovo prvi korak u smjeru ukidanja županija, jasno je zašto smo to tako naznačili, jer ovaj zakon omogućuje da veći gradovi preuzmu ovlasti županija, to je prvi korak, a drugi korak je onda i konačno ukidanje. Nismo išli s ovim prijedlogom zakona niti ukidanje bilo koje općine u Republici Hrvatskoj, nego smo išli s tim, dakle, da smanjimo troškove, da ovlasti preuzmu veća središta i da nema zapravo nikakvog troška od same činjenice da određena općina postoji, jer znamo da su neki i emotivno vezani u svoje općine. Isto tako, evo vidim sad kada sam najavio ovu konferenciju za medije, neki su emotivno zbog povijesnih razloga vezani uz županije, ali isto tako bismo mogli onda biti vezani uz Banovine koje sada nemamo. Dakle, ovdje se radi da imamo efikasan državni aparat koji ne košta puno hrvatske građane i koji će im biti na usluzi. To je bila namjera ovog zakona. Ako ima kakvo pitanje, tu smo na raspolaganju vezano uz temu i van teme. Dakle, nema nikakvog utjecaja na izborne jedinice, dapače, bila bi puno logičnija situacija u konačnici. Ovim se ništa ne mijenja, dakle, mi ne ukidamo ovim niti jednu županiju, niti jedan grad, niti jednu općinu, samo znači smanjujemo broj što političara, dužnosnika, što vijećnika u tim jedinicama. A ako bi se išlo u smjeru potpunog ukidanja županija, i to ne bi utjecalo na izborne jedinice, dapače, bila bi normalnija situacija. Vi sada imate da je netko političar, na primjer u Splitsko-dalmatinskoj županiji, ljudi ga tamo biraju, on tamo otvara te teme, a kada dođu parlamentarni izbori, on je na primjer iz Sinja i on više nije u 10. izbornoj jedinici gdje je većina Splitsko-dalmatinske županije, nego je u 9. izbornoj jedinici gdje su, ne znam, Šibenik, Zadar, Lika i tako dalje. Tako da bi i u tom smislu bilo puno logičnije kada bi se išlo u ukidanje županija. Ono što je naša vizija Hrvatske, to je cjelovita Hrvatska bez regija, znači ne regionalizaciji, jer nikada Zadar ne bi pristao biti pod Splitom, nikada Rijeka ne bi pristala biti pod Pulom, ako hoćete, nikada naš Dubrovnik ne bi pristao biti pod bilo kojim gradom u Republici Hrvatskoj, tako da je naša vizija Hrvatske cjelovita Hrvatska s jakim gradovima i općinama. Oni koji govore o regijama, to je sada jako popularno i naši stručnjaci i znanstvenici se za to zalažu, ali sam uvjeren da to nikad neće proći. A za teritorijalni ustroj potrebna je politička volja. Mi kad smo pokazali tu političku volju, vrlo brzo smo postali nepoželjni u vlasti. Ima li nešto van teme? To je to. Pa, evo, mislim da bi Sonja, budući da je ona i na čelu našeg savjeta za obrazovanje, mislim da bi bilo dobro da ona to prokomentira. Ja bih htjela samo reći jednu stvar, a to je da primamo brojne mailove od zabrinutih roditelja i koji su, znači, imaju više djece, oni su različitih dobnih skupina, neki spadaju u onu skupinu koja od 5. do 8. razreda se recimo ne vraća u njihove školske klupe, isto tako od 1. do 4. Djeca, što se tiče znanja, već samim početkom ove epidemije i njihovom školom na daljinu, moram reći da na tom načinu znanje će biti onako u kakvom je socijalnom statusu zapravo učenik u toj obitelji. A što se tiče povratka, moram reći da jednostavno mislim da svaljivanje odgovornosti na roditelja, da on odluči, je u ovom momentu mnoge roditelje zapravo ostavilo van teksta. I mislim da to nije dobar način na koji se treba rukovoditi sustavom. Znači, mi ne govorimo ovdje o pojedinačnoj volji hoće li dijete ići na njemački ili na engleski. Mi ovdje govorimo o zdravlju ne samo tog djeteta, nego šire zajednice. Evo, mislim da sustav je trebao taj poručiti, onda ako su toliko sigurni
da je to normalno, da je to u redu, da su osigurali uvjete u tom sustavu obrazovanja, onda su trebali narediti obvezno. Ali vidimo, pošto to nisu naredili, da ni oni baš nisu sigurni u svoje odluke. Hvala. Hvala vam. To je to.